Poštovani predstavnici medija, sve vas lijepo pozdravljam na ovoj tiskovnoj konferenciji koju održavamo uoči obilježavanja Međunarodnog dana žena, a njezina tema je žene u politici. Kao članica nacionalnog predsjedništva zajednice žena Katarina Zrinski i županijska predsjednica iste zajednice, a također i članica Povjerenstva za ravnopravnost spolova Osječko-baranjske županije, moram reći da žene još uvijek danas nisu dovoljno zastupljene na svim razinama političkog djelovanja. Upravo to je bila jedna od zadnjih tema ovoga povjerenstva. Žena u Republici Hrvatskoj naime ima više nego muškaraca, ali ih je puno manje nego muškaraca uključeno u političko djelovanje. Osvrnut ćemo se ovdje samo na nekoliko zadnjih izbora koji su održani od lokalnih izbora do danas. Na prošlim izborima za vijećnike u Županijskoj skupštini birali smo 51 vijećnika ili vijećnicu. Bilo je 13 lista kandidata, a kandidiralo se 217 žena i 446 muškaraca. Odnosno, to je bilo otprilike svega 1/3 žena kao kandidata, odnosno kandidatkinja. Najviše žena na listi imale su lijevo orijentirane stranke, dok su desno orijentirane konzervativne stranke imale jako malo žena na listi. Najmanje ih je imala lista HDSSB Zelene Hrvatske, samo 6 žena od ukupno 51 kandidata. HDSSB nije također imao ni ženu na listi za župana i njegove zamjenike. Od 8 lista za župana i zamjenike župana, svega na 4 liste su žene bile kandidati za zamjenicu župana. Od toga dakle je imala ženu kandidata Hrvatska demokratska zajednica, koalicija SDP-HNS, HSP i jedna nezavisna lista. Prema rezultatima izbora situacija je još lošija. Sada dužnost vijećnice u Županijskoj skupštini obnaša svega 9 žena, 3 HDZ-ove, 3 žene HDSSB-a i 3 koalicije SDP-HNS. Na izborima za gradsko vijeće grada Đakova biralo se 21 vijećnika ili vijećnicu. Bilo je 8 lista kandidata, a na listama 58 žena i 110 muškaraca. Dakle, ovdje opet imamo omjer od skoro 1/3 žena. Izabrano je svega 5 žena vijećnica, to znači da su žene bile dosta nisko i postavljene na listi. Na zadnjim izborima u Đakovu za vijeća mjesnih odbora na listama se kandidiralo 66 žena i 184 muškarca. Izabrano je dakle 13 žena i 62 muškarca. Nakon konstituiranja vijeća mjesnih odbora, 3 su žene potpredsjednice vijeća mjesnog odbora. Evo jedna je danas tu među nama, naša Jasna Dragičević. Zašto je zastupljenost žena u politici nedovoljna? U prvi mah se čini kako su samo muškarci krivi za ovakvu situaciju, no to uvijek nije baš tako. Žene danas nisu dovoljno hrabre, a većina ih još živi u uvjerenju kako one nisu za politiku pa i neke druge pod navodnicima muške poslove. One se uglavnom pokoravaju muškom autoritetu. Dakle, žena danas ni nema dovoljno u politici, one se nisu u dovoljnoj mjeri još uvijek uključile u politiku. Žene su često opterećene mnogim kućanskim poslovima i brigom za obitelj, pa i iznalaženjem dodatnih načina zarade, uzgojem hrane, različitim oblicima kućne radinosti i sl. I kada su uključene u politiku, one nemaju dovoljno odvažnosti kandidirati se za neku dužnost u stranci, iako su se žene do sada u politici pokazale vrlo savjesnima, odgovornima i marljivima. No po tim svojim osobinama do sada također nisu bile u dovoljnoj mjeri prepoznate. Dokaz toj tvrdnji je činjenica da se kod unutarstranačkih izbora za Županijski odbor Hrvatske demokratske zajednice odvažilo svoju kandidaturu istaknuti za članicu Županijskog odbora samo 9 žena uz 73 muškarca. Za nadzorni odbor kandidirale su se 2 žene uz 8 muškaraca. Biralo se dakle 39 članova Županijskog odbora i 5 članova nadzornog odbora, a izabrane su 3 žene u Županijski odbor i 1 žena u nadzorni odbor. Dakle, kasnije
predsjednik županijskog odbora, gospodin Ivan Anušić, još na prvoj sjednici uključio u županijski odbor 3 žene. Hoće li uvođenje takozvanih ženskih kvota na budućim izborima nešto promijeniti, ne znamo, ali nikako nismo zato da stranke uključuju žene na liste isključivo kao ukras. Smatramo da se svatko treba vrednovati po svojom radu i aktivnostima u stranci i u društvenom životu. Žene kao takve trebaju biti prepoznate jer one svakako mogu ravnopravno s muškim kolegama podnijeti teret odgovornosti, ali jednako tako izreći u javnosti svoja politička stajališta. Članice smo Hrvatske demokratske zajednice, političke stranke koja je po svom uvjerenju više konzervativna, ali je prva stranka u Republici Hrvatskoj koja je imala dovoljno hrabrosti kandidirati ženu za predsjednicu Republike Hrvatske, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. U Hrvatskoj demokratskoj zajednici je gospođa Grabar-Kitarović prepoznata kao stručna osoba, marljiva i odgovorna i najbolja kandidatkinja. I kao takva suprotstavljena je muškom kandidatu koji se kandidirao s pozicije predsjednika Republike Hrvatske. Gospođa Grabar-Kitarović prepoznata je kako na državnoj razini, tako i našoj lokalnoj sredini, gdje je na području grada Đakova ostvaren odličan rezultat i pobjeda na izborima sa 8300 glasova, odnosno 62,41%. I to je bilo više za 3300 glasova od njezina protukandidata. Ovakav rezultat nije nitko ostvario u Đakovu od vremena doktora Franje Tuđmana. I mi smo na ovu pobjedu naše predsjednice, kao članice zajednice žena Katarina Zrinski, posebno ponosne jer smo dale svoj veliki doprinos u svim aktivnostima njezine kampanje. I na kraju čestitam svim ženama Međunarodni dan žena i prenosim poruku predsjednice Republike Hrvatske, gospođe Kolinde Grabar-Kitarović, citiram: "Neka moja kandidatura za predsjednicu Republike Hrvatske bude ohrabrenje svim ženama." Hvala. Evo sad će moja dopredsjednica zajednice žena i članica gradskog odbora HDZ-a Đakovo, gospođa Jasna Majdančić, također uputiti nekoliko riječi. Hvala. Sve vas lijepo pozdravljam na ovoj konferenciji za medije. Kao potpredsjednica gradske organizacije zajednice žena Katarina Zrinski Đakovo i članica gradskog odbora HDZ-a Đakovo. Svemu što je rekla predsjednica mogu još samo dodati mišljenje kako žene mogu uspješno obavljati dužnosti u politici, bez obzira na druge obaveze. Mogu biti majke i brinuti za kuću i obitelj, odgajati djecu, ali i politički djelovati. Ovdje smo pred vama članice HDZ-ove zajednice žena, one starije utemeljiteljice stranke, ali i mlađe žene, a ne samo politički aktivne. Nas 4 žene u prvom redu su majke, ukupno 19 djece. Sve ono što je naša zajednica žena promiče u svom programu, mi živimo u stvarnosti. I vrlo je važno biti dosljedan, a mi uistinu jesmo. Prije pola sata smo usvojili izvješće o radu naše zajednice žena za 2014. godinu i ponosne smo na sve što smo odradile za dobrobit naše zajednice. Bilo je tu ne samo humanitarnih akcija i donacija i u potrebitima, obilježavanja različitih obljetnica, već i političkog djelovanja i promišljanja. Zato želimo ohrabriti i druge žene, te ih pozivamo da nam se priključe u našem radu za opće dobro. Je li ima možda kakvih pitanja? Smijem ja 2 riječi reći, jel? Hvala. Prvo se vlačno pozdravljam. Čestitam našim Katarinkama. Želim zahvaliti na dosadašnjem radu. Želim ih ujedno i pohvaliti. Da su homogene, zajedno se zadrže i da su ispunile sve što je trebalo
kroz ovih mjeseci, znači i godina rada. Od utemeljiteljica, znači do novih članica. Katarinke su naš ponos, jel tako? I jednostavno ja bih im čestitao na dolazeći dan žena, 8. ožujka, i mali znak pažnje za njih, svakoj bih poklonio jednu od ruža. Hvala. Nije